Uz prigodni program dobrodošlice koji su pripremili učenici, nova generacija prvašića dočekana je u osnovnoj školi Ljudevita Gaja. Što se tiče nove školske godine, imamo 93 upisana prvašića. Ukupno u školi imamo 877 učenika, što je zapravo isti broj kao što je bilo i prošlih godina. Ukupno imamo 41 razredni odjel razredne i predmetne nastave i dodatno imamo ustrojenu odgojno-obrazovnu skupinu koju pohađaju 3 učenika. Dobrodošlicu u školske klupe prvašićima je poželio i zamjenik gradonačelnika Alan Labus. Svi smo pomalo uzbuđeni, to je jedan od onih ljepših dana u godini kada dočekujemo nove prvašiće koji iz vrtića dolaze u osnovne škole. Ovo je najveća škola u gradu Zaprešiću, upisale 5 novih razreda prvašića, nešto preko 90 novih polaznika. Vjerujemo da će se lijepo snaći u novoj sredini sa novim obvezama, da će roditelji biti zadovoljni s onim što im ova škola pruža, ne samo po pitanju uređenosti objekta u što je grad podosta ulagao zadnjih godina, nego i zbog toga što ga ima sjajan učiteljski kadar i evo, mislim da će svi biti zadovoljni i sretni što su upisali ovu školu. Što se tiče ulaganja unutar ove školske godine, jako smo zadovoljni sa svim radovima koji su se do sada odvijali, ali koji se trenutno još odvijaju na školi i u školskom prostoru. Naravno, imamo i planove i za dalje, brojni su planovi, ali vidjet ćemo kakve će biti mogućnosti. Ono što se trenutno odvija je izrada vanjske rasvjete na sportskim igralištima i uređenje vanjskog okoliša. Osnovna škola Ljudevita Gaja po broju učenika je najveća u Zaprešiću. Što se tiče organizacije rada u našoj školi, obzirom na broj učenika, broj raznih odjela, ali i broj učionica s kojima raspolažemo, naša škola radi u 2 smjene. U jednoj smjeni su neparni razredi, u drugoj smjeni su parni razredi, te se oni naizmjen se mijenjaju. Znači, intencije cijele države zapravo su to da se ide u jednosmjenski rad, da bi sve škole bile u jednoj smjeni. Naravno se to može, ali nužna su dodatna ulaganja u infrastrukturu, broj novih učionica kako bi se zapravo učenici mogli smjestiti u jednu smjenu. Škola je za ovu školsku godinu uspjela osigurati gotovo sve pomoćnike u nastavi koji su im potrebni. Što se tiče djece koji trebaju pomoćnika u nastavi, imamo 11 učenika koji to zahtijevaju, odnosno za koje je ukazana takva potreba. Proveli smo natječaj i temeljem tog natječaja zapravo nama nedostaje još jedan pomoćnik, te se nadamo da ćemo to u ponovljenom natječaju uspjeti nabaviti. Novi osnovnoškolci započeli su jedno od najbitnijih poglavlja u svom životu, na kojem će kroz 8 godina mnogo naučiti, ali i steći brojne uspomene i prijateljstva.